Danas smo otvorili izložbu pod imenom Takt, ciklus radova od 39 dijela na temu ženskog tijela, odnosno Venere. Prvi ciklus je 13 skulptura, odnosno reljefa, drugi ciklus su crteži i treći ciklus je u slikarstvu, slikama. Izložba je organizirana povodom obilježavanja 70 godina Udruge slijepih Sisačko-moslavačke županije u suradnji sa Kulturno-povijesnim centrom Sisačko-moslavačke županije. Potreba je da i slijepi mogu izložbu doživjeti, a jedini način prikladan za to je skulptura, jer skulpturu možemo dodirivati, ona je 3D objekt. Za razliku od slike gdje bi eventualno mogli dodirivati površinu i teksturu, ako je veći nanos boje. Iz tog razloga su skulpture u prvom dijelu, tako da i osobe koje su slijepe ili slabovidne mogu doživjeti isto umjetnost. Ova izložba je nastala nakon 24 godine iskustva u likovnom djelovanju, odnosno u 2 mjeseca. Znači ja sam imao vremenski period 2 mjeseca da napravim sve ove radove. Od samih reljefa, slika, crteža pa do rama, znači sve je ručni rad. Na ovoj izložbi, odnosno na svim izložbama većinom se dobivaju katalozi koji zapravo govore o nastanku dijela, o konceptu i svemu. Međutim, ova izložba nije samo vezana za likovnu umjetnost, za kiparstvo, slikarstvo i crtanje, već i za performans. Predviđeno je da publika u ovaj prostor uđe s povezima na očima i da na taj način suosjećaju sa osobama koje su slijepe. Oni će biti nekih 10-ak minuta, koliko će trajati uvodna riječ, uskraćeni za vidni podražaj. Nakon što je izložba otvorena, oni će moći skinuti svoje poveze i normalno doživjeti radove vizualno, dok će autor, u ovom slučaju ja, tokom cijele izložbe imati povez na očima i na taj način ću sebe žrtvovati za potpuni doživljaj publike, iako ja znam kako radovi izgledaju, ali neću znati koliko je bilo ljudi, neću moći prepoznati njihova lica, već ću se oslanjati na sluh i na ostala osjetila. Kada dođe vrijeme zatvaranja izložbe, publika koja je bila znači na samom otvaranju i dio samog tog performansa bit će pozvani da ponovo dođu kako bi dobili katalog, jer izložba se zapravo mora dogoditi kao i sam taj performans, da bi se o toj izložbi nešto moglo i napisati. I samim time publika će također biti u katalogu. Izložba je otvorena od 13.12. do iza nove godine, vjerovatno do Sveta Tri kralja. Pozivam sve građane grada Siska, Petrinje i okolnih mjesta da dođu na izložbu i da uživaju.